samo da još ostakam jednu sliku gdje nadaš s ovom diktafonu, to je to, može? Može i s osmijehom. Može. Možete onda i kekse maknuti. A da bor vahem da možemo i koristiti kasnije. Pa da, možda bi bilo dobro. Za ovakvu vrstu pomoći našem rodilištu i našoj rađaonici. Naši kardiotohografski uređaji su nešto starijeg datuma i obzirom da imamo želju i volju podići broj poroda, ova donacija nam je neobično važna. Radi se o dva moderna, nova kardiotohografska uređaja koji služe za bilježenje rada srca djeteta u majci i također bilježenje trudova. Ovi, kao što kažem, aparati su nešto starijeg datuma, želimo podići broj poroda, pa je ideja da obnavljamo što više opremu, idemo u nekakvom modernijem smjeru. Tvrtka BKL nam je zaista nesebično pomogla u svemu i ova dva aparata ne mogu ni sad pokusu nam bitna, mislim da ste i sami toga svjesni. Gospođa Nikolina Laca i gospodin Kristijan Laca su i sami nedavno bili korisnici usluga naše računice i nadam se zadovoljni korisnici što donacija nekako i govori u tom smjeru, to je taj prilog. Imamo želju, imamo volju i radimo sa srcem, što nadam se da sve skupa ostavlja utjecaj i na trudnice i na rodilje i da se to prepoznaje. Ideja nam je svima i misao vodi da sretna majka i sretna beba i s tim nekako radimo svaki dan, pa evo kažem, nadam se da se to osjeti. Hvala vam od srca na ovoj donaciji koja je zaista nama neprocjenjiva.